sljedeći gost je Lovro Stipanović, osnivač i vlasnik tvrtke Elprom. Lovro, otkud ste vi krenuli? Negdje iz garaže, vjerojatno iz nekog prekrasnog tima mladih ljudi, ferovaca i svih drugih. Kako da, evo, upravo to tako i krenulo kako ste bili spomenuli. Znači, mi smo praktički sve te svoje stvari, projekte zapravo započeli još u srednjoj školi pod vodstvom našeg mentora, profesora Ivana Vlajnića, koji nas je zapravo vodio po razno raznim natjecanjima. Prvo smo krenuli na području Republike Hrvatske, pa smo onda krenuli na europska natjecanja, pa zapravo najkasnije na svjetska. I neki novci iz EU projekata? To je zapravo došlo kasnije, kada smo zapravo krenuli raditi same poslovne stvari, ali sam taj početak koji je bio je praktički donio samo medalje, znači praktički srebrne i zlatne medalje, a kasnije smo onda na neki način vidjeli što tamo drugi ljudi rade. Vidjeli smo da je zapravo Hrvatska na neki način negdje 20 godina, 10 do 20 godina praktički kasni za nekim razvijenim zemljama svijeta i praktički smo odlučili na neki način da sve te stvari, inovacije koje mi radimo, radimo na neki način da pomognemo Hrvatskoj. Tako smo zapravo se upoznali i sa profesorom Medvikom Štefanićem sa Strojarskog fakulteta, kada smo upisali kolega Josip i ja fakultete. Vidite, studirate na FER-u, ali imate svoju tvrtku koja funkcionira točno za pet. Točno to, tako je. I praktički sve te stvari koje radimo su stvari vezane za IoT. A IoT je zapravo jedna od, pa reći ću sada, najrazvijenijih grana IT industrije praktički u ovom današnjem svijetu koja je. Znači Internet of Things, znači sve stvari se pokušavaju povezati na internet od kuda mi zapravo kontroliramo i upravljamo sa svim tim našim uređajima, device-ima. Koliko pametnih kuća upravlja vaša tvrtka u Hrvatskoj? Imate li taj posao? Da, evo ga, praktički znači radimo projekte za kućnu automatizaciju. Znači, sada trenutno radimo na novom projektu modularni sustav. Neki način, to su zapravo utičnice pametne, pametni prekidači, pametni termostati koji se znači, zapravo... Znači, ne morate kući ni dolaziti. Sve je s posla u projektu. Doslovno. Znači, sve putem mobilne aplikacije, mobitela upravljamo, znači, cijelim sustavom. Nadziremo, kontroliramo, reguliramo i na neki način vidimo što se u našoj kući zapravo događa.